Zagrebački gradonačelnik ne odustaje od uvođenja reda u parkiranje po gradu. Već od danas više ne vrijede povlaštene osigurane parking karte i mjesta kada su u pitanju građani pravne osobe. Svi koji žele takve karte i dozvole morat će podnijeti nove zahtjeve. I ne samo to, velik broj onih s povlaštenim parking mjestima nisu plaćali parking. Neki su godinama imali istekla rješenja ili se ona uopće nisu mogla pronaći. Zbog teme parkinga zaiskrilo i na prvoj sjednici Gradske skupštine nakon ljetne stanke između HDZ-a i zagrebačkog gradonačelnika. Od sutra nova pravila. Tvrtke, veleposlanstva, građani, svi s povlaštenim ili rezerviranim parking mjestima morat će tražiti nove dozvole. Zagrebački gradonačelnik želi uvesti reda. Ne sviđa se to HDZ-u, osobito u dijelu blokovskog parkiranja. Nametanjem teme blokovskog parkiranja Zagrepčanima ste doslovno uništili ljeto. Umjesto da se odmaraju na zasluženim godišnjim odmorima, oni su bili prisiljeni započeti borbu za svoja parkirališna mjesta. Baš su Hermani i HDZ ti koji trebaju govoriti o parkiranju u gradu, uzvratio je gradonačelnik. Ono što nas je dočekalo, a opet vi ste bili dio te vlasti i te većine, je 5000 više povlaštenih parkirnih karata od parkirnih mjesta samo u prvoj zoni. Vi ste krenuli u borbu za svoje parkinge. Za svoja 4 parkirna mjesta koje niste plaćali 10 godina ni 1 euro. Herman nešto kasnije na preskonferenciji pojašnjava. Hrvatska demokratska zajednica nema nepodmirenih financijskih obveza prema gradu Zagrebu, pa tako ni financijskih obveza za parkirališna mjesta. Hrvatska demokratska zajednica nikada nije dobila nikakve račune za ta famozna 4 parkirališna mjesta koja se nalaze ispred naše središnjice. Ja mogu vas retorički pitati, jel vi plaćate račune koje ne dobijete? Duži je popis problema s povlaštenim mjestima i kartama. Imate rješenja koje isteknu i dalje ljudi nastave koristiti parkirno mjesto i nikom ništa. Imate neke lokacije za koje uopće ne možemo niti naći rješenja. Znači, potpuni kaos. Svi koji žele ostati povlašteni morat će tražiti nove dozvole i plaćati ih 560 eura. S povlaštenim kartama i mjestima očito se muljalo godinama. Znači, netko tko je vlasnik stana u prvoj zoni, ali nema prebivalište ni boravište u prvoj zoni, ima pravo na povlaštenu parking kartu. Očito na halo. To će se sada mijenjati. Gradonačelnik najavljuje da će se do kraja godine na taj način osloboditi 500 parkirnih mjesta za stanare. I to nije jedina novost. U javno savjetovanje ide i prijedlog produljenja plaćanja parkinga do subote u ponoć, odnosno nedjelje do 15 sati. Gradska skupština o tome će odlučivati u studenom. Lana Horvat, N1 Zagreb. Parking je bila jedna od tema na prvoj sjednici nakon ljetne stanke. Trajala je sjednica cijeli dan. Bilo je riječi i o Maksimirskom stadionu, trošenju proračuna, savjetnicima, energani. O svemu tome razgovaramo s predsjednikom Skupštine grada Zagreba, Joškom Klisovićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Parking je zapaljiva tema u Zagrebu. Izazvalo je puno reakcija. Dakle, to što će se sad stvari pokušati staviti na red, ali evo, danas ne vrijede, prestaju vrijediti sva rezervirana mjesta. Kako je uopće moguće da ima više od 5000 povlaštenih parkirnih karata od parkirnih mjesta samo u prvoj zoni? Moguće, zato što je bivša administracija Milana Bandića napravila ogroman nered. Dok vi shvatite u kojim sve segmentima u gradu postoji ogroman nered, treba vam nešto vremena. Kao što evo u prilogu smo mogli vidjeti, grad nije znao da HDZ-u ne isporučuju se računi za rezervirana parkirna mjesta. Ko zna kako je on to prije sa koalicijskim partnerom dogovorio. To je zapaljiva tema, ali u isto vrijeme nitko u ovom gradu nije bio zadovoljan trenutnim sustavom parkiranja. Niti ljudi u centru grada, jer su se žalili da nema dovoljno mjesta, da previše ima tih karata, ljudi neopravdano dobivaju povlaštene parkirne karte. Recimo ljudi koji imaju nekretnine koje iznajmljuju u gradu, u centru grada, a žive negdje sasvim drugdje. Pa zašto bi oni morali imati parkirnu kartu povlaštenu, kao i ljudi koji dolaze raditi u grad? Da, to je namjera da imaju stanari koji žive tu. Tako je, stanari koji žive tu, da imaju jedan broj parkirnih mjesta, da mogu naći ta parkirna na mjesta, pogotovo u večernjim satima. Zato je SDP tražio isto od gradonačelnika da se napravi red, da se element pravednosti uvede.
Dakle, ako živiš tu, imaš pravo na parkirnu kartu. Ali ako živiš negdje drugdje, ovdje obavljaš biznis, onda nema razloga da imaš parkirnu kartu. Osim toga, mnogi su se u Zagrebu žalili izvan centra zašto ljudi u centru, koji su u toj prvoj zoni, imaju mogućnost parkiranja po cijelom gradu sa povlaštenom parkirnom kartom. Ja živim u centru, u Hercegovačkoj ulici. U našoj ulici nisu iscrtana parkirna mjesta. I mi nemamo mogućnost dobiti povlaštenu kartu, parkirnu kartu, nego moramo parkirati u našoj ulici, ali ako ne nađemo mjesta, onda po komercijalnoj cijeni parkiramo u ulici Pantovčak ili na trgu Franje Tuđmana. Prema tome, evo i u centru postoje određene nelogičnosti i jednostavno nešto što nije pravedno. Dobro, tako, sve to moramo ispraviti. Blokovsko parkiranje, hoće li to, mislim, je li jasno da hoće li to uvesti reda? Gledajte, bolje će biti, više reda će biti nego sada, to je sigurno. Zašto? Jer ako je blokovsko parkiranje, time destimulirate onog na rubu, ne znam, istočnom rubu bloka, kako je sada u stvari zone, da parkira na zapadnom rubu, nego da parkira neki 500 metara od svoje kuće. I to je ideja, a ne da ljudi parkiraju bilo gdje, odnosno koriste te karte da bi parkirali besplatno de facto ili za tu malu cijenu povlaštene karte po cijelom gradu. I tu su se mnogi građani bunili. Građani iz druge zone kažu, pa čekajte, nama dolaze ove iz prve zone i ovako nemamo dovoljno parkirnih mjesta, još nam oni popune svoje i onda je potpuni kaos. E, tu se reda mora napraviti, definitivno. Uvijek u gradovima obično se ta protočnost automobila smanjuje tako da funkcionira besprijekorno javni prijevoz i tu je isto sad ta priča o ulaganju. ZET je ugovorio s Končarom, dakle 20 novih tramvaja, pa onda još ide natječaj za novih 40. Je li to do sad najveće ulaganje? Na to je bilo puno kritika, pogotovo na ovo uvođenje rabljenih tramvaja. Potpuno ste u pravu. Kvalitetan, dostupan, čist, točan javni prijevoz je ključ u stvari prometnih problema u gradu Zagrebu. I ovdje se nije ulagalo od strane bivše administracije. Dakle, niti u tramvaje, niti u infrastrukturu, u tramvajske pruge, u ceste, u ništa. Zagrebčani to vide. Nakon konsolidacije gradskih financija prve dvije godine, upravo krećemo sada u ovu fazu, razvojnu fazu, dakle, širenja mreže tramvajskih pruga, popravka cesta, pogledajte, gradilište, Zagreb je cijelo gradilište, cijeli grad je jedno gradilište danas i nabavke, naravno, novih tramvaja, novih autobusa. Ovo je prva tranša, 20 komada, treba nam 60. Ali u međuvremenu, dok se oni ne naprave, jer vi ne dođete uzeti kao autosalon i odmah izađete sa autom van. Ne, vi morate naručiti tramvaje, onda treba određeni broj mjeseci da se oni izrade i tek ih onda možete dobiti isporučene. U međuvremenu, vi morate osigurati građanima prijevoz. I ne možete drugačije nego da uzmete neke rabljene tramvaje u tom tranzitnom periodu. Ili možete smanjiti broj linija pa će biti još veći kaos onda u javnom prometu. Htjela sam reći da tijekom cijelog mandata ove gradske vlasti kao da lebdi duh Milana Bandića. Dakle, spominje se gotovo na svakoj skupštini. Evo, i sad ste vi spomenuli da se nije godinama ulagalo. No dobro, mislim, kad je riječ o nekim rezultatima, dakle, gradska vlast je tu evo već pred istekom prvog mandata, pa očekuje se da mora odgovarati za ovo što je napravila u 4 godine. O, svakako. Bandićev nered koji je ostavio nije alibi za nas, ali samo građani moraju shvatiti da ne počinjemo od nule, nego od minus 10. I prvo moramo doći na nulu da bi onda građani osjetili neki razvoj. Prve dvije godine su bile posvećene konsolidaciji gradskih financija. Zašto? Zato što je to pretpostavka ulaganja u grad. E, sad ove druge dvije godine idemo, dakle, graditi po gradu, idemo s projektima koji se vide, ne znam, od bazena u Španskom do Paromlina, do novih tramvajskih pruga, bit će i novi most, puno toga će se graditi. Ne ide to naravno preko noći, jer postoje zakonske procedure, postoje javna nabava, postoje puno stvari koje usporava i koji meni također diže nervozu u glavi, bih htio brže i kao Zagrepčanin i kao predsjednik gradske skupštine. Jučer je bilo izvješće gradonačelnika vezano za projekt Energana. SDP upravo o tome dosta govorio, predlagao. Dakle, ideja je bila da se izgradi Energana i isticali se da Centar za gospodarenje otpadom neće, dakle, riješiti problem. I tu je i određena količina toplinske energije koja bi se dobila. Bilo je jako neobično da SDP nije podržao prijedlog gradonačelnika. Gledajte, jeste u problemima s koalicijom? Nismo, ali SDP vrlo, vrlo ozbiljno drži do projekta Energana. Smatra Energanu vrlo, vrlo ozbiljnim pitanjem, jer to je u stvari točka na i cjelovitog sustava gospodarenja otpadom u Zagrebu. Bez Energane to neće biti zatvoren krug, imat ćemo dodatni problem. Dakle, mi vrlo, vrlo ozbiljno shvaćamo to pitanje Energane. Ali po onom izvješću koje smo jučer dobili od gradonačelnika,
jedna stranica izvješća u kojoj se samo navodi da će se napraviti studija, to nas jednostavno upućuje, šalje nam poruku da naš koalicijski partner ne smatra tako ozbiljnim pitanje projekta Energana. E, to tako neće moći. Dakle, mi kao SDP ćemo tražiti od gradonačelnika da ozbiljno shvati pitanje Energane. Kada SDP-ov prijedlog na skupštini bude prihvaćen, da gradonačelnik izvijesti o koracima poduzetim da bi se realizirao projekt Energane, onda hoćemo da to bude jedno cjelovito složeno izvješće sa rokovima, sa koracima, da je potpuno jasno i da mi možemo pratiti gradonačelnika da li on stvarno odrađuje u vremenu sve ono što je u izvješću napisao. Zašto niste bili zadovoljni? Čini li se to samo kao načelno projekt Energane? Dakle, tražite ozbiljniji planiranje? Apsolutno. Dakle, s troškovnikom ili... Ovako, prvo se mora napraviti naravno studija izvedivosti i kako ona utječe ne samo na okoliš, nego općenito na interese grada, na građane, na ekonomski dio, mora biti u njoj prometni, sve što treba. I to je u redu, to je sigurno tako, ali trebamo ući i dublje malo u cijelu priču, napraviti jedan hodogram aktivnosti do realizacije takvog projekta i onda mi hoćemo pratiti gradonačelnika kako se stvari odvijaju. Kažem, SDP smatra pitanje Energane neizostavnim pitanjem cjelovitog rješavanja gospodarenja otpada u gradu Zagrebu. Na njemu ćemo inzistirati kao koalicijski partner i preko toga, ispod toga sigurno nećemo ići. Tako da građani mogu biti sigurni da ćemo imati najmoderniji oblik ili tehnologiju u Energani. Evo, neki dan smo čitali u novinama kako super funkcionira Energana u Malmeu, u švedskom gradu. 60% kućanstava dobiva struju i toplinu iz te Energane. Utjecaj na okoliš je potpuno zanemariv, na ljudsko zdravlje potpuno zanemariv. Nema ga, puno manji nego što su ovakva odlagališta smeća kao što je Jakuševac. Dakle, idemo na kvalitetu, podići kvalitetu života građana plus smanjiti im račune za struju, za toplu vodu. E, to je ono što SDP radi i na taj način hoće pomoći građanima da se digne kvaliteta njihovog života. Smanjimo račune građanima, pretvorimo beskorisno smeće u kvalitetno gorivo za proizvodnju energije. To je ono što SDP radi i to hoćemo da naš koalicijski partner shvati također. Sad već ulazimo u neko vrijeme, mislim ima još vremena, iduće proljeće su lokalni izbori, ali bit će tu zagrijavanja, kako biste ocijenili suradnju s Možemo u ovih nekoliko godina? Pa, suradnja je bila dobra, ja moram reći, s obzirom na stanje koje smo naslijedili, probleme s kojima se morali baviti, ali nije bila idealna. Daleko od toga da je bila idealna. Pa ovaj slučaj Energane i našeg odbijanja izvješća pokazuje da postoje određeni problemi koje moramo rješavati. Dakle, mi vrlo trezveno i proučavamo ono što Možemo predlaže i dajemo svoj input i vrlo često, moram priznati, gradonačelnik i prihvati mnoge naše prijedloge, pa onda mi prihvatimo konačan prijedlog koji ide na skupštinu ili gradonačelnik donese ako su njegove ovlasti u pitanju. Ali jednako tako hoćemo da je gradonačelnik vrlo ozbiljno shvati naše prijedloge. Jedan od naših glavnih prijedloga je pitanje Energane. Pitanje energetskih zajednica koje smo potakli također u SDP-u, da građani u višestambenim zgradama koji to danas ne mogu stave solarne panele. Zašto? Pa jednako tako će proizvoditi onda struju građani, neće imati račune za struju, će imati vlastitu proizvodnju struje, a višak struje će prodavati HEP-u jer po zakonu HEP mora otkupiti. Dakle, želimo im omogućiti to plus u subvencije koje vlada daje i da grad daje neke subvencije kako bi se inicijalni ti troškovi postavljanja panela maksimalno smanjili za građane. Tako želimo pomoći građanima. Je li se model upravljanja gradom promijenio u smjeru u kojem ste to željeli? Zapravo išlo se najprije na financijsku stabilizaciju, pa se išlo na racionaliziranje. Svejedno, evo, čuli smo i jučer oporbu, ima niz primjedaba oko trošenja, pa su upitnim primijetili, dakle, broj savjetnika, pa je gradonačelnik izrekao koliko je dakle, pokojni gradonačelnik imao savjetnika i tako dalje. Dakle, uvijek je to trošenje sredstava gradskih tema. I treba bi podpovećavam to. Svakako uvijek treba biti. No, način upravljanja gradom dramatično se promijenio od vremena Milana Bandića. Za početak, ono što je obilježavalo Milana Bandića i njegovu administraciju je pitanje korupcije, pogodovanja, korištenja službenog položaja za privatne svrhe. Toga više nema u gradu Zagrebu. To jednostavno ne postoji. Jeste li čuli za jednu korupcijsku aferu od kad je ova koalicijska vlast?
jednostavno nema. Zaboravili smo, lako se navići na bolje i zaboraviti kako je nekada bilo. Ali to nije dovoljno. Biti pošten, pošteno raditi posao nije dovoljno. Hoćemo rezultate. Ja hoću rezultate kao građanin Zagreba i kao predsjednik skupštine. E, i zato nakon konsolidiranja financija sada maksimalno guramo gradonačelnika, svjestan je on toga sam, da također, u razvojne projekte i u obnovu grada. Vidite da se cijevi vodovodne mijenjaju po gradu. Ja sam prvi tražio da se cijela infrastruktura vodovodna i odvodnje zamijeni, da se plan dugoročan napravi, to morate raditi kroz niz godina, ne možete odmah, jer moramo održavati grad. Jer ovo sada, gdje cijevi pucaju potpuno nekontrolirano, gdje se tlak u cijevima mijenja da mi ne znamo kako, to nije dobro stanje. A neke cijevi su još iz doba Franje Josipa, jučer je baš govorio o tome gradonačelnik na skupštini. To je stanje kakvo imamo. Mi ne bježimo od njega, ali moramo imati plan kako adresirati svaku od tih stvari. I to imamo. I to SDP gura gradonačelnika stalno u tom smjeru. Spomenuli ste, i to je istina, možda evo građani zaborave na svako malo neke korupcijske afere koje su bile, ali primijete kad svako malo pukne cijev ili smeće, recimo, dakle, otpad je uvijek tema kritika za gradsku vlast. To isto nije završena priča. I s pravom je tema kritika. Jer grad nije dovoljan čist kako bi mi svi skupa kao građani ovog grada željeli. Ali sjetite se koliko je kanti za smeće bilo po gradu koji su jednostavno uništavali njegovu vizuru. Danas ih više nema. U centru grada su podzemni ili polupodzemni spremnici. Čistoća svaki dan u centru grada čisti grad. Ali njihovi kamioni, njihova flota kamiona je nedostatna. Jer se nije isto obnavljala, nije se kupovala nova prema planu nabave. Sve je to nekako stalo jer se novac trošio negdje drugdje. E, zato smo mi sad krenuli u obnovu te flote, pa će se pojačati, intenzivirati odvoz smeća kako bi grad bio stvarno čist. Samo šta, kao što kažem, to sve zahtjeva neko vrijeme, ali plan postoji. I ono što nam treba kad pokupimo smeće, odnosno otpad od građana, a što dalje s njime? E, tu je taj CGO koji predlaže gradonačelnik i tu je ta energana koju predlaže SDP. Ključna dva elementa kako bi se do kraja riješilo pitanje otpada. Danas vlada predstavlja nove mjere. One neće biti kao što su bile u kriznim vremenima. Dakle, bit će subvencije manje, ali evo, najavili su da će brinuti, da, naravno da će cijene biti manje nego što bi bile tržišne. Bila je ta nevjerojatna situacija, ali tender je takav, dakle, gradska plinara je izgubila natječaj. Što može očekivati Zagrepčana kad je riječ o cijeni plina? Mogu očekivati da će Zagrebačka plinara, dakle, opskrba, ponuditi nešto jeftiniju cijenu nego Međimurje plin, to sam, koliko sam shvatio, za 10 centi, s obzirom da su jeftinije nabavili plin na tržištu. E, to vam je kad ste na tržištu i fluktuacija cijena na tržištu ne možete do kraja predvidjeti. Postoje analitičari, postoje pametni ljudi koji to prate, ali nikad ne možete do kraja to jednostavno znati. Dogodilo se tako da je Zagrebačka plinara dobila plin, kupila plin po povoljnijoj cijeni i nudi po povoljnijoj cijeni građanima. Ona će građanima, koliko sam informiran, poslati sada dopise sa ugovorima i svaki građanin koji će htjeti ostati na Zagrebačkoj plinari moći će potpisati ugovor, vratiti plinari i što je važno, očitati brojilo trenutno koliko mu ima potrošnje kako bi računi bili ispravni. I mislim da je to dobra prilika za građane da se opredijele između Zagrebačke plinare i Međimurskog plina. Očekujete da će vlada osigurati socijalnu cijenu energenata? Pa s obzirom da je vlada bila vrlo velikodušna pred izbore povećavajući plaće u javnom sektoru, što ja podržavam, a nakon izbora i političarima. Ja mislim da bi morala imati osjetljivost za ovakve stvari, za građane, dakle za troškove koje svako kućanstvo ima u ovoj zemlji. Prema tome, ne znam kako će opravdati onda visoke plaće koje su politici dali, a da građane zanemare i da im omoguće dodatne subvencije na energente. U SDP-u vas očekuju izbori idućeg tjedna. Promjene su nužne. Znate li već za koga ćete glasati kad je riječ o predsjedniku, odnosno predsjednici? A ja znam za koga ću ja glasati, a jednako tako znam i što treba SDP-u u ovom trenutku. Dakle, SDP je u jednom stanju, kako bi ja rekao, nekadašnjeg olimpijskog pobjednika koji danas jedva istrči kvalifikacijsku normu za olimpijadu, pa eto, još smo u političkoj igri, ali nikako da dođemo na postolje i budemo pobjednici. Dakle, SDP treba probuditi. SDP je stranka kvalitetnog kadrovskog kapitala koji je jednostavno se umrtvio ili se polako pasivizirao. Nama treba predsjednik stranke, po meni, koji jako dobro poznaje stranku. Jer stranku treba obnoviti i organizacijski. Treba jednostavno organizacija na terenu dignuti, preispitati određene načine biranja. Da li je jedan član, jedan glas baš dobro za svaki organ, odnosno tijelo koje funkcionira u SDP-u da se bira?
koja kompozicija treba biti tih organa, na koji način oni moraju funkcionirati, to se sve mora modernizirati. Jedan predsjednik koji dobro poznaje stranku, dobro poznaje ljude koji su sada u sjeni, a imaju kvalitetu, kapacitet da budu vodeći političari, on ih mora jednostavno privući. I zato mislim da je to ključno u ovom trenutku, organizacijske sposobnosti predsjednika, poznavanje stranke, funkcioniranje stranke i ljudi u stranci. Mi na ovim izborima imamo relativno dosta kandidata, sad ih je 5 potvrđenih, ima tu i novih lica, što ja svakako pozdravljam, jer mislim da lica kao Sanja Major ili Zoran Paunović apsolutno imaju budućnost u SDP-u i sigurno će biti u vodstvu i trenutnom, a i koji će slijediti nakon godina. To su mladi ljudi koji su se dokazali, pogotovo Paunović sada u Makarskoj, i takvu svježu krv SDP svakako treba. No u ovom trenutku mislim da treba čovjeka koji najbolje poznaje stranku i koji je u stanju probuditi stranku. Jer znači, ona je kao uspavana ljepotica. Pa ja mislim da Siniša ima najviše iskustva u tom smislu. Apsolutno mislim da. A vi ste kandidat za predsjedništvo, ima vas jako puno kandidata, tu će se isto presložiti karte. Koliko je SDP uopće jedinstven? Stalno se govori ta razina demokratičnosti, ali ima različitih mišljenja u vrhu SDP-a. Ima i to je pluraliza mišljenja. I ja u principu zagovaram to, jer tu uvijek onda imate situaciju da u brušenju različitih argumenata ćete doći do najoptimalnijeg. No, to je ključno. Jel? A ako imate jednu liniju razmišljanja i svi su samo na toj liniji razmišljanja kao u HDZ, onda u principu ne možete doći do najoptimalnijeg. Ali sve mora imati svoju mjeru. Ako se ta unutarnja rasprava pretvori u svađe, frakcije, medijska napucavanja i onda se dobije dojam da je samo SDP u sukobu uvijek, onda to ne valja. Znači da komunikacijski ne funkcioniramo dobro. I zato ja mislim ne samo organizacijska obnova SDP-a, nego i komunikacijska obnova SDP-a. Mi moramo poraditi na svom imidžu. Nas više nitko ne sluša o našim političkim inicijativama. Samo se sluša kada je neki svađali rat u SDP-u. Ko je čuo o plan za stan našoj inicijativi, koja je fantastična inicijativa za mlade ljude? Vrlo ograničen mali broj ljudi. Jer se ne sluša kada SDP govori, sluša se samo svađe. Ko je čuo, ne znam, za evo energanu o kojoj smo razgovarali, za energetske zajednice koje predlažemo da se smanje računi građanima, poboljša kvaliteta života? Niko ne sluša. Svi su fokusirani, dobro, SDP svađa. Ali to je sad to i taj teret oporbe. Sad ste nanizali mandate u oporbi. Fajn, ali ako imate dobru komunikaciju, ako imate snažnu stranku, homogenu, čvrstu, koja odaje dojam političke snage, onda će ljudi poslušati. Ljudi se vole u snagu asocirati. Ne vole se asocirati u posvađeno, rastrojeno, ne znam, bolesno tijelo. Ali u snažno tijelo se svako želi asocirati i čuti šta on ima reći, jer je ideja, ako ste snažni, onda ste u stanju provesti to što govorite. Teš će biti lokalni izbori, međutim prije toga imamo predsjedničke izbore i tu ima različitih mišljenja unutar SDP-a, dakle trebalo ili ne dati podršku predsjedniku Milanoviću. E pa tu je isto jedan element organizacijske kulture SDP-a koji je loš, koji nas je doveo u situaciju di je. Možemo imati različita mišljenja, ali jednog dana, kad donesemo odluku po proceduri, po statutu koji je propisan, onda nema više vrludanja. Onda jednostavno svi moramo znati za stranačke odluke. I tako stranka pokazuje svoju snagu. A ne neprekidno u javnosti preispitivanje svake odluke da više ljudi ne znaju što SDP misli. Ali kako to urediti? Onda biste trebali, ne znam, sankcionirati članove ili... Pa za početak trebalo bi ljude osvijestiti koju štetu rade stranci kada nastupaju na taj način. Pokušavajući sebe promovirati, ali ne promoviraju sebe, nego uništavaju stranku, a sebe neće previše promovirati. Zoran Milanović je bio predsjednik SDP-a, osvojio je parlamentarne izbore, postao je premijer, osvojio je predsjedničke izbore. Niko u povijesti SDP-a to nije napravio. Svoj politički kapital je uložio u ove zadnje parlamentarne izbore i stvarno pomogao SDP-u da udahne zraka i ostvari bolji rezultat. I što bi sad SDP trebao? Odreknuti se svega, zaboraviti na sve. Pa ne, to bi opet bila jedna nedosljedna politika. Ali ono što moramo znati, Zoran Milanović je predsjednik Republike Hrvatske, svih građana Republike Hrvatske, SDP je parlamentarna stranka koja u stvari svoju politiku bazira na ono što njeni birači koje ona zastupa žele. Dakle, potpuno je druga stvar. Dakle, ne mora SDP u svakoj stvari pratiti Zorana Milanovića, niti će Zoran Milanović moći utjecati na SDP kod formiranja stranačkih politika. To se mora shvatiti da su dvije različite stvari. Ovo je predsjednik države,
sa potpuno različitim mandatom po Ustavu, a ovo je politička stranka. Potpuno drugačije funkcionira. U ovom trenutku mislite li da bi predsjednik Milanović na bilo koji način mogao utjecati na izbore u SDP-u? Pa ne, on se može interesirati što se događa u njegovoj bivšoj stranci. Naravno, svako od nas ima taj interes. Pa HDZ-ovci se interesiraju što se zbiva u SDP-u. To je normalno. Ali da će on sada ključno djelovati na način da će reći birajte njega, a ne njega, ma to se neće dogoditi. To jednostavno se neće dogoditi, to članovi moraju znati, niti bi on to radio na takav način. Niti ja čujem da uopće radi na takav način. Prema tome, Zoran Milanović, po meni, ne smije biti uopće pitanje unutar SDP-a oko koga se mi sporimo. Mi se moramo vratiti političkom sadržaju i onog što birači od nas žele, da im ponudimo rješenja za određena pitanja zbog kojih nas oni biraju, odnosno ne biraju, očigledno dovoljno. Dakle, ono, to je treća reforma u SDP-u, osim organizacijske, komunikacijske i ta sadržajna reforma. Meni je dosta onih rečenica, moramo se vratiti korijenima. Ma kojim korijenima? Nećemo glavu u zemlju gdje je koren stavljati, nego moramo razvijati stablu, veliku krošnju sa puno plodova. Ti plodovi su naše političke inicijative i rješenja. Dakle, moramo otvoriti novu stranicu socijaldemokracije u budućnosti, u 21. stoljeću. Živimo u digitalno doba, digitalna transformacija traje, imamo nova radna mjesta, digitalne, nomade digitalne, platformske radnike, radi se od kuće. Ništa to nije dovoljno regulirano. Dakle, želite u predsjedništvo radi razvoja i rasta. Pa razvoja socijaldemokracije u Hrvatskoj i nuđenja novih rješenja. Jer gledajte, sve ono što smo imali kao naše temeljne ciljeve, 8-satno radno vrijeme, zdravstvena zaštita, socijalna zaštita ljudi, dostupno obrazovanje, da se radniku plati njegov rad. To je riješeno. To je jednostavno u svim zakonodavstvima Europe pa i Hrvatskoj. Sve političke opcije su to prihvatile. I socijaldemokracija je ostvarila većinu svojih ciljeva. Dobro, postoje još problemi koje moramo paziti, to ćemo raditi. Ali moramo kao socijaldemokrati otvoriti novu stranicu i spisati nove ciljeve za 21. stoljeće. I to je ono što ja hoću u SDP-u. Hoću modernu političku stranku koja razmišlja o trenutku u kojem živimo i daje rješenja za sve. Pa zato nemamo dobar odnos sa mladima, zato što im nismo ponudili rješenja za njihove probleme. Jer smo još uvijek 500 godina u povijesti. I s terenom, da, problemi. Tako je, odnos građanima, povezanost birača i SDP-a, nažalost, nije dovoljna i ja ću tražiti svih izabranih predstavnika SDP-a, ako budem izabran u predstavništvu, da se moraju svaki vikend sastati sa svojim biračima. Bilo da su u Saboru izabrani, u Skupštini grada Zagreba ili bilo kojem gradskom vijeću, bilo kojeg grada u Hrvatskoj. Gospodin Klisović, hvala na ovom razgovoru za Novi dan. Hvala vama.